Pozdrav, ja sam Ivan Karatović, licencirani agent za nekretnine i radim opereti. Pa iskreno, slučajno sam ušao u svijet nekretnina i uopće se zapravo nisam ni htio s time baviti. Ukazala se prilika kao nešto usputno dok ne nađem bolju varijantu. Međutim, to je postala stalna priča. Komunikativnost i moja obitelj. Pa s obzirom na mjesto na kojem se nalazimo, mislim da je vrlo jasno da je to Maksimir. Od uvijek sam htio i živjeti ovdje, a evo sad imam priliku da mogu i raditi. Boravak u prirodi, druženje s obitelji i neka fizička aktivnost, trening, sport, šta god. Pa s obzirom da sam cijeli život sportaš i da sam se bavio momčadskim sportom, nogometom, onda definitivno radim. Pa rekao bi da imam puno strpljenja, ljudi mi kažu konjske živce, tako da jednostavno sam navikao na to i pokušavam ne reagirati na neke stvari na koje ne treba reagirati. Svjestan sam da je to ljudima jako stresno, pa pokušavam imati razumijevanja za to.